Mirovine će biti manje za mogu kolega dođe, imamo kvorum, priključuje nam se i dobro došao. Kolegice i kolege, sve skupa vas najsadašnje pozdravljam, otvaram 20. sjednicu vijeća u našem sazivu. Prije nego što krenemo, imamo vidjeti sami dva zapisnika, sa 23. i 24. tematske sjednice. Kako sam na tematskoj dogovorio da ćemo na ovoj sjednici svoj zapisnik i ja ga kao tako stavljam na komentar, diskusiju i nakon toga na glasovanje. Znači, radi se o zapisniku sa 23. sjednice. Izvolite, Mirala. Kratko je... Vlada nije niko stavio nikakvu pisanu primjedbu na zapisnik. Samo kratko, jer pretpostavljam da ćemo to dobiti danas. Ja sam zatražila vezano uz klizališta, troškovnike za Zapređe i za Sloboštinu. Pa je li to pripremljeno možda danas ili kaj se s tim dogodilo? Vidjela sam da piše u zapisniku da sam tražila, pa sad ne znam, hoćemo to dobiti ili... Nemamo nikakve troškovnike za te manifestacije, osim onih iznosa koji su dogovoreni, dakle, kroz plan komunalnih aktivnosti. A ostalo nemamo nikakve financijske. Znači, gdje su mjesni odbori u planu za godinu komunalne aktivnosti, dvojili, ja ne znam koliko to bilo, 190.000 za klizališta. Prošlo javnu nabavu, A jesu bile 3 ponude i to sve kak ide po zakonu? To s nama nema. A s kim ima veze? Ko je vodio javnu nabavu? Centralna nabava u gradu. A ne mogu dobiti tu informaciju preko vijeća? Mi ćemo tražiti. Ako nije problem... Moram priznati da... Mislim, nije baš tak mali iznos da se ne bismo raspitali. Znači, imali, nismo bili posljedili ti 2011. posljedili klizališta, znači, svi su išli u nekako istoj priči, ali evo, ja, znači, znam da su ostali neka sredstva, mjesni odbori za klizališta. Znam koji je. Nije nas dalje niko kontaktirao, osim čistoće jednom momentu da vidimo ko plaća neće. Uputili smo i na one koji su postavili klizališta. Samo to znam o trošku. I to isto iz njihovih sredstava onda plaćanje smeća? Da. Oni su plaćali čišćenje, odvoženje smeća. Jer naravno su pokušali da to mi, recimo da mi nemamo s tim ništa, jer mi nismo mjesni odbori su samo dali svoje želje i to onda je neko drugi. Dobro, ako se može priučiti... Ok, hvala. Jer imamo još za zapisnik sa 23. sjednice. Ako nemamo ko je za, protiv, suzdržani, nema. Zapisnik sa 24. tematske sjednice isto tako ste dobili, isto tako nismo dobili primjedbe. Pa, ko je za, protiv, suzdržani, nema, sad se dobili. Dnevni red. Mi smo uvrstili dnevni red, dobili ste na mail, uvrstili smo točku 1 na prijedlog gospođe Muke, odnosi se na zahtjev po imenovanju članova radne grupe za praćenje stanja i iznalaženje rješenja za problem onečišćenja zraka u Jakuševcu vezano na našu tematsku sjednicu. Mi smo ga uvrstili dnevni red i imamo dalje, kako ste vidjeli, da se radi o 14. točka, znači 13. i 14. točka su pitanja i prijedloga. Imamo još nekakvih mišljenja, prijedloga i dopuna ili za ovakav dnevni red sa točkom 1 koju sam stavio naprijed usvojimo. Ko je za? Protiv? Suzdržanih nema. Da se staviti jedan. Znači, sukladno članku 24 sjednice vijeća 24. Novi Zagreb Istok od siječnja 2019. osniva se radna grupa za praćenje stanja i iznalaženje rješenja za problem onečišćenja.
Radnu grupu sačinjavaju 3 predstavnika vijeća. Ovdje je praktično, sad mi ponavlja ne čitam, ostalo sve isto. Gospođa Mirela je zatražila da se stavi na prijedlog gospođe Mirke Jozić, pročelnice za gospodarstvo. Ja se složio sam ja to jutro i dan prije sa gradonačelnikom na tu temu razgovarao i to je bio na neki način moj prijedlog da formiramo radnu grupu, a nisam kao u razgovoru i prijedlogu, on ga je prije Mirke Jozić i predložio, ako se pratili da se formirati grupa koja će pratiti cijelu priču. Međutim, ja ovdje ne vidim nikakav propisni problem i da kažemo da je to bio prijedlog i Mirke Jozić, jer smo mi dobili ona naša 3 predstavnika koja smo htjeli. Evo Mirela, ako imaš nešto dobro. Da, imam. Mi nismo glasali o tom zaključku, prema tome ne može stajati da je to zaključak tematske sjednice. A ja ga sad stavljam. To je druga stvar. Zato smo ga stavili na dnevni red. U redu. I ja ću vam ga zato... Ali ne može pisati formulacija da je to prema zaključku tematske sjednice, jer samo nije bilo tog zaključka. Bio je prijedlog. Jedini je razlog bio, znači što smo ga sad stavili, upravo to da potvrdimo ono što smo glasovali mailom i A da li vi mene razumijete? Ne može pisati formulacija prema zaključku tematske sjednice, može pisati prema prijedlogu zaključka. Gradonačelnika, gospođe Jozić ili vas, svejedno. Znači prema prijedlogu tematske sjednice, odlukom našeg vijeća, smo predložili. To je u redu. Znači, prijedloga tematske sjednice, odlukom našeg vijeća smo, ja ću sad pročitati prijedlog, jer smo dobili od grada i njihove predstavke. Da pročitam pa se mi postavimo, do kraja točka pa se vi pušti. Znači, mi smo odlukom naša 3 člana smo odlukom većine vaših očitovanja mailom, to su Milenko Raković, predsjednik vijeća, Renata Bedeković, članica vijeća, vodili smo se s Jakuševcom i Jakuševca, Mirela Mukić-Muha, koja je članica vijeća i bila jedna od najaktivnijih u Ozriću. Tu su iz gradskih ureda za gospodarstvo, energetiku i zaštitu okoliša Vesna Bogin, Ured za poljoprivredu i šumarstvo Biserka Pešišić, Zagrebački holding podružnica ZGOS, Marija Novoser i od Andrije Štampara, Zavodu za javno zdravstvo, dr. Matijana Jelić. Znači, na ove članove mi nismo utjecali, to su dali kolege. Ja mislim da su po funkcijama i onim službama koje oni predstavljaju, po meni su ok, a to smo i tražili, znači da budu iz grada 3 plus Andrija Štampar i 3 iz našeg vijeća. Ponavljam, po nekakvoj dužnosti ja kao predsjednik vijeća, Renata vijećnica Jakuševca i Mirela koja je praktično bila i na neki način uz sve nastave bila i zato što su najglasniji, što je svakako za pohvalu. Evo, ako imamo još kakvu... Evo, meni je jasno, znači da... Samo još malo, mi dnevni red smo usvojili, onda možemo. Meni je jasno da vi kao predsjednik vijeća idete, ali mi nije jasno da ide iz vaše kvote osobe koje su bile protiv tog prijedloga žao nam je što niste uvažili naš prijedlog da ide gospodin Vlaho. Ne sam malo vam pameti samo malo, dozvolite da dovršim, da u 8. mjesecu... Ali ne mogu vam dozvoliti kad vi sad pričate o nečemu što smo već odglasovali. Nismo glasovali za... A imamo većinu, odglasovali smo za ova 3. Ja mogu reći, a vi imate već neslonjenje, da je vam pameti kontradiktorno da osobe koji su 1.8. bile protiv ovoga što se tražilo ova tematska sjednica kad budu u toj radnoj skupini. A da je bio protiv? Mirela prijedloga. Mislim da nisam. Dobro, ljudi su evo uvjerali. Ja mogu reći... Ok, hvala vam i se dali svoj prijedlog, svoj mišljenje. Nemamo ništa. To je već... Ne, u redu je. Ali je to ono što mi je kontradiktorno, a na druge strane... Evo, ja sam samo... Jedna stvar principela zapravo mi nije jasno, ja znam da je većina uvijeka izbor odluke, međutim u ovom slučaju mi imamo kristalna povjerenstva koje kao kontrolni mehanizam ugrađeno ovo povjerenstvo koje će se baviti s takovim problemom.
A mi biramo u to povjerenstvo, znači ljude koji su iz stranke koja vlada gradom i koja zapravo kontrolira i gradsku upravu i ovo vijeće. Prema tome nije principijalno, iako ja ne mogu to odgovoriti. Ja ću vam sad odgovoriti. Kako sam ja doživio ovu radnu grupu, samo na jedan način. Znači, ova radna grupa će prezentirati stavove ovog vijeća, dok ja ni moj, ni Mireli, ni Renati, ni bilo koga druga. Znači, stavove ovog vijeća i zaključke koje donosit ćemo vama prezentirati, kojima se ovo vijeće obsluži. Mislim, ni u jednom momentu me nije palo na pamet da ja napamet donosim nekakvu odluku ili bilo ko od ove većine koje vi meni počitavate, a da ne bi vi bili s tim upoznati. Ja stvarno, to je problem svih nas, možda meni malo više smeta nego vama jer sam bliže Jakuševcu, da bi ja bio protiv. Ali predsjednik ste vijeća, pa imate drugi interes. Ok, vam je da vam svrdi, ne? Znači, Mirela i SDP je prvenstveno bio zato. I cijelo vrijeme i naše konferencije i sve bilo. Znači, niko se sa vaše strane nije baš oko toga pozabavio. I onda izbacite, znači, dvije strane koje su, samo reći u ovom postupku i ne znam čemu neće zainteresirane. Ja sam bio vijećnik i izbacivali su me samo tako. Mogu li nešto? Mi se ne možemo vratiti u 60. godine kad su nasilno ljudi doveli svetničke puke. Da, tome dovola je partija koja privatiziraju ljudi. Nasilno su doveli 60. godina sveće. Ja moram da se ne znači nije bila tema i zato bih rekao ovo i dalje. Odluka je već donešena, samo je... Ja u ovom mjestu da će se neko od vas digao protiv toga. Okay. Ne želim o tome, ja samo kažem jer smo mi... Hvala vam lijepo. Znači ovdje se radi samo da kažemo da je na prijedlog tematske sjednice donešena odluka u ovom obliku. Ja vas molim ko je za, protiv, suzdržani, 1 protiv, 4. Hvala lijepo. Točka 2. Prijedlog mjesnog odbora Sloboština za imenovanje trga hrvatskih branitelja bez broja BB. Samo fingiranje. Na članovi vijeća, mjesni odbor Sloboština je donio odluku, kako ste vidjeli, predložili su da se uputi gradskoj skupštini odbor za imenovanje naselja, ulica i trgova sa prijedlogom koji su sami doći. Mi smo do sad podržavali sve odluke mjesnog odbora. Ako neko se želi uključiti i komentirati da pače, ako ne, stavljam na glasovanje ko je za prijedlog mjesnog odbora u ovom obliku. Protiv, suzdržani. Ok, za, ko je protiv, suzdržani, 2. Hvala, znači ostali svi. Točka 3. Prijedlog utroška sredstava s pozicije ostale neraspoređenih sredstava. Znači ovdje se samo ovo su ona sredstva kojima mi raspolažemo kroz godinu, gdje vam ja podnosim izvješća o kojima ste dogovarali. Ovdje samo moramo praktično zapisati u jednu promjenu iz razdjela proračuna grada Zagreba 0502 na poziciju 81, šta god i to značilo, ne moram preneti da nisu ulazili detalji, na ostale spomenuti rashodi, ostaju 200.000 kuna kao i dosad, i raspolagat ćemo s njima kao i dosad. Znači, dogovorit ćemo se na prijedloge, ne možemo plaćati onima koji već imaju prijem nekako sportska društva, udruge koje imaju novce od grada, ne možemo ih donirati jer će im da se iznose umanjiti grad, a ove druge se uglavnom odnose na održavanje dana mjesnih odbora i nekakvih događanja u mjesnim odborima i za troškove, ne daj Bože, jenac, za organizaciju nekakvog svijeća i nekakvih materijala koji su nama potrebni. Jel imamo neko je htio nešto pitati ili Igore? Ne, rekli ste to. Ako nemamo za, protiv, suzdržani, hvala lijepo.
Zaključak o davanju mišljenja na prijedlog odluke o komunalnom doprinosu. Znači, odlukom se definira pojam komunalnog doprinosa, novčano davanje za korištenje komunalne infrastrukture, utvrđuje područje zona. To je praktično se gotovo da nije ništa mijenjalo od prošle godine, s tim da napominjem da ovdje Novi Zagreb Istok participira u zoni 2 i 3. Pa vidite da je nekakav parking za nekakav plaća u zoni 1 118 kuna za ovaj komunalne i ostale službe koje koriste do 6 kuna, 10 kuna u 6 zoni. Ja ovdje nisam, evo, ne znam, pretpostavljam da ste gledali i vidjeli, ja nisam vidio nikakvu razliku, nikakvu promjenu, osim što svake godine moramo praktično se upišu. Ono što sam pogledao i vidio da mi participiramo u 2. i 3. zoni, kao da kažem. Ako nemamo nikakvi primjedbi, ko je za, protiv, suzdržan, 6, hvala lijepo. Zaključak, točka 6. Davanje mišljenja na prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o socijalnoj skrbi. Pardon. Isprika 5. Da o komunalnoj naknadi, tako je. Točka 5. Malo sam požurio. Znači, odlukom se definira pojam komunalne naknade, javno davanje koje se plaća za održavanje i građenje komunalne infrastrukture, znači taj najam. Ovdje smo podijeljeni na 9 zona. Naša gradska četvrt, znači, negdje dobro vidio, participira od 2. do 6. zone. U 6. zoni je Veliko Polje, u 5. su Jakuševac i Sopot i druga, i Buzin, 2. i 3. zona kreće od Središća za Puđa prema. Odnosi se znači na ustanove zdravstvene i socijalne skrbi, pristup vozila, znači muzeja, arhiva, koje arhiva Grad Zagreb, vatrogasnoj službi, nekretninama koje služe vjerskim zajednicama, diplomatske misije, konzularni uredi, kulturni ustanove i sl. Mislim da ovdje isto tako nemamo nešto specijalno, osim tamo hoćemo ili nećemo. Ko je za? Protiv? Suzdržani? Hvala lijepo. Sad smo na ovoj točci 6. Zaključak o davanju mišljenja na prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o socijalnoj skrbi. Znači, mi smo već 2016. donijeli odluku o azilantima koju smo ovdje usvojili. Ovim dopunama koji ste vidjeli, znači uz nositelje azila, odnosno azilanta, ovdje se pomaže i konkretno članovima obitelji, odnosno na djecu za 2 godine, gdje se daje, ne znam, besplatno mlijeko, nekakve potrepštine za djecu. Obzirom da su tražitelji azilanta i azilanti u momentu po europskim međunarodnim konvencijama izjednačeni sa građanima države koje traže azil, na neki način smo mi kao i našim građanima drugi. Javno sam Mirela. Jesam, ovako, možete li mi reći koliko je u ovom trenutku na području Novog Zagreba Istok azilanata? Odlično. Kako mi možemo glasati o nečemu o čemu ne znamo unaprijed ništa? Obzirom na činjenicu da je država, dopustite da završim, neću dugo, obzirom da je država Hrvatska preuzela na sebe obvezu da zbrine svih 4800 azilanata koji će biti vraćeni, dio je vraćen iz zemalja Europske unije, obzirom na onu kvotu koja je potpisana međunarodnim ugovorima, pa kad svaki od njih dopelja mamu, tatu, brata, sestru sa kompletnim familijama plus svoju djecu, ja mislim da se ovdje radi o poprilično velikom broju ljudi koji će dodatno opterećivati naš socijalni sustav. Hrvatska ima dovoljno svoje sirotinje. Prema tome, poticati to meni nije prihvatljivo. Tim više što mi ne znamo u ovom trenutku kakvo je stanje u Korinu. Znači, mi
mi donosimo odluku za ovu godinu, mi ne možemo ni znati ko će doći u 5. Naravno da ne možemo znati. Ne mogu odgovoriti koliko će. Dobro, okej. Koliko će ih koristiti, ali smo i donijeli odluku i mi ovdje i podržali 2017. Dobro, jeste. Ne sjećam, oko samih azilanata, ovdje se samo proširuje i na obitelj, navodne smo djecu na 2 godine. Ratko, pa gospođo Stana. Ovako, koliko je meni poznato, Europska unija najvećim dijelom financira smještaj tražitelja azila. Dijelom, ovo što je Mirela rekla, i Republika Hrvatska na temelju međunarodnih ugovora. A grad Zagreb ima dovoljno svojih problema da bi financirao još i smještaj azilanata, i odnosno njihovih obitelji. Tu, kad se to zbroji, s obzirom da imaju po 5-6 djece, to neće biti baš male cifre. A plus toga, smatram da je to praktički uvođenje azilanata na mala vrata u državu. Ovo koliko ih je sada u Hrvatskoj, to je još kap u moru onoga što nas čeka. Prema tome, na mala vrata moramo jasna pravila postaviti da bi to mogli prihvatiti. A dok to nemamo jasnih pravila i nemamo projekcije koliko će njih biti u Hrvatskoj u dogledno vrijeme, ja to ne bih prihvaćao. Moramo dela visora. Ja se neću više obazirati na ovakve, ali ovom prijedlogu odluke će na ovaj prijedlog će ići amandmani na sjednicu gradske skupštine i za odboru za socijalnu skrb koji je bio jučer i jednoglasna odluka donešena da će se ići u onom, znači osim azilanata i za azilante je prihvaćeno, ali i za blokirane što će biti amandman samo prijedlogu. Ako ste vidjeli, znači uvodi se nova kategorija člana obitelji, azilanata i stranaca pod supsidijarnom zaštitom koji legalno moraju Republike. Znači, samo se razne legalno koji su već dobili azil i oni Zorane pa Judane. Prvim srednjom 2013. odlično. Oni će prihvatiti suvereniteta i integriteta. Dakle, prihvatiti pravne stečevine Europske unije. Ova priča o ovoj točki je isključivo usklađivanje sa pravnim aktima, znači među državnim ugovorima, raznim konvencijama, međunarodnim Imamo još. Ovako, ja bih htio reći, dakle, ako su azilanti izjednačeni sa građanima Hrvatske, znači da će i njihova novorođena djeca biti izjednačena sa pravima djece Hrvatske. Samo tren. Samo malo, mogu reći nije postavio pitanje. Ovako, gledajte. A? Ne da možeš nešto da ne hoćeš, to možeš svašta reći. Pa ima pravo govoriti. Crveni, daj se malo stište. Imamo problem kod... Ovako, ja bi molio da oni SKH-ovci ili da zašute ili da napiše dvoranu. Bio je Mira, slušao vas se sve, dajte, nemojte ni vidjeti. Ne, nego se tebi. Ko se ne zna, skupo bi te platio. Znači, ovako, kada se djeca posvajaju, nemaju ista prava kao i djeca koja su rođena u biološkim obiteljima, novčana prava. Novorođeno dijete dobiva od grada nekakvu naknadu, ne znam, 7, 8, 10 tisuća kuna. Dijete koje je posvojeno, bez obzira godina, 2, 5 mjeseci, 3 godine, nema takva prava, ne dobiva nikakvu naknadu od grada Zagreba. Mislim da to ne može biti, da ne mogu azilanti izjednačiti. Da ne širimo temu, ovdje se ne radi. Pa da li čimo se, govorimo o azilantima koji bi, što sad već imaju, a radimo bi sve djeci koja je do 2 godine koja bi imala pomoć, ne znam, u prehrani, mlijeku ili ne znam. A ne govorimo o ne dobri novci. Ali njihova novorođena djeca bi dobili novčanu potpomoć.
A ovo, to država. To država znači šta bi... Nema financijskih sredstava, radi se o pomoći bebama, u mlijeku, pelenama i potreptinama. Znači, ako se slušao Zorana, onda ti je rekao. Znači, mi smo ušli, osvojili, ušli u Europu i s Europom smo i dobili nekakve obveze. I dobre i loše, da. Da ne idemo dalje. O, države, premijeri i ostali se pitaju. Ja mislim da svima treba biti jasna jedna stvar, a to je da to se radi o ljudima koji su legalni, znači koji su prošli neke procedure, koji su prošli obavještajne policije, znači to se radi o normalnim ljudima koji su situirani, a ne o vandalistima i ostalim. Ja sam, ako nemamo ništa, ko je za, Kako je protiv, za, suzdržani. Pa što? Pa nisi glasao protiv. Pa ja sam tebe gledao, pa rekao, ako ti digneš pa... Pa čeka, pa čovjek glasa protiv na svojem uvjerenju, ja mislim da to ne bi trebalo ono tolerirati. Pa gledaj, pa ja mislim da vi sad samo bolje znate nego ja. Ti misliš svojom glavom, ali glasaš tuđim. Ma vi znate bolje nego ja. Znači imamo zakon o davanju mišljenja na prijedlog plana razvoja sustava civilne zaštite grada Zagreba. Ako ima bilo ko kakvi komentar, primjer, izvolite, ako nema, ko je za, protiv, suzdržanih, 1, hvala lijepo. Točka 8. Zaključak davanje mišljenja na prijedlog zaključka o sklapanju sporazuma o suradnji na prihodnoj izgradnji postrojenja za obradu odvojenog prikupljanja otpada. Ko će prvi? Mirela. Mi smo u 3. mjesecu prošle godine donijeli... Mi smo u 3. mjesecu prošle godine, koliko se sjećam, jednoglasno donijeli prijedlog zaključka da se prije izglasavanja PGA u gradskoj skupštini održe nekakve tribine i slično vezano uz alternativne metode gospodarenja otpadom, vezane na gospodarenje otpadom koje je provedeno na otoku Krku. To se nije nikad dogodilo i sad obzirom da je PGA usvojen u obliku u kojem je. Mi već plaćamo ili ćemo vrlo uskoro početi plaćati plastiku, odnosno zbrinjavanje plastike. Sad ćemo početi plaćati i odvoz bio otpada, 105 km udaljen u Novsku, ukoliko to uopće bude u Novskoj, što je pitanje jer su se ljudi tamo pobunili. Znači, nama će računi ići samo prema gore. Obzirom na to da je naš prijedlog bio i išao u smislu toga da se gospodarenje otpadom gleda kao otpad u kompletu, znači i papir, i željezo, i staklo, i bio otpad, i plastika, a mi smo u grad Zagreb je usvojio nešto drugo. Smatram da ovo ide samo u smislu poskupljenja i ja mislim da mi to trebali odbiti, upravo zbog toga što smo mi kao vijeće jednoglasno donijeli jedan drugi prijedlog prije godinu dana. Evo, to je moj primjer, to je moja primjedba. Prezentacije i informacije o prikupljanju otpada imali smo 2 puta na Velesajmu i bili su ekipe u svim mjestima. Znači, ok, ali nije prihvatljiv, jel? Prezentirali su nam naši prikupljanje otpada, tako da ne stoji da nismo informirani. Nismo. Samo da ja kažem. Gradski uredi organiziraju redovito edukacije građana po svim mjesnim odborima, samo to treba pratiti. Oglašavaju na stranicama, koga interesira, može doći na edukaciju o razvrstavanju otpada i nije istina da se to ide glavom bez obzira. Mislim da ovaj put je stvarno jedan ozbiljan pristup što se tiče razvrstavanja otpada i to na kućnu pravu. Ja po pitanju toga nemam nikakve primjedbe, to pratim. Ovako, ovaj zaključak bi bio prihvatljiv kada bi to imalo smisla, ali bojim se da će ostati mrtvo slovo na papiru, to je jedna stvar. Druga stvar, mi nemamo saznanja koliko će koštati transport bio otpada od Zagreba do Novske, to je ipak 105 km,
A s druge strane, ok, imamo priliku, a s druge strane, grad Zagreb, odnosno Zagrebački holding, je 4.12.2018. godine Ministarstvo zaštite okoliša podnio zahtjev za okolišnu dozvolu za kompostanu u Jakuševcu. Ako će se raditi kompostanu, onda otkud? Zašto se tražila dozvola za ovu Jakuševcu? Tako da je ovo mrtvo slovo na papiru od kojeg neće biti apsolutno ništa, nego je najobičnija kupovina vremena. Znači, dobro, možemo se složiti, ne možemo, jel? Znači, ovo je prijedlog zaključka o sklapanju. Znači, ovo je samo prijedlog, sklapat će se ugovor. Kakav i pod kojim uvjetima, opet će se pustiti na nas, o kojima ćemo moći misliti. Ako do njega uopće doći. Ako smo se razumeli. Znači, pročitajte, znači, prijedlog zaključka koji će se o sklapanju ugovora o zbrinjavanju. Pa prijedlog grada koji je usvojen nije dobar. Zašto nije dobar? Mi poklanjamo one otpadne materijale na kojima se zarađuje privatnicima, a ono na čemu se gubi ostaje građanima. I stvar je vrlo jednostavna i zato sam rekla da to treba gledati u globalu. Prema to, a ja znam da me razumijete, ali ja... Većina tih nekakvih su obogatila na otpadima... Odlično, ali zašto? To je u redu i zbog toga PGO takav ne valja i zbog toga mi te edukacije koje provodi Gradski ured za zaštitu gospodarstva i tako dalje, da zapravo ništa ne znači. Što će nama... Ovo je samo prijedlog da se ide sklapati ugovor, a ugovor pod kojim uvjetima će nam se spustiti da vidimo što se radi, pa ćemo ga opet diskutirati. Dobro, ja bi samo volila da ovo što sam rekla fakat i uđe u zapisnik. Ok, dobro, hvala vam. Imamo još komentara. Ko je za? Protiv? Suzdržani? Hvala. Točka 9. Zaključak o davanju mišljenja na prijedlog odluke o povjeravanju obavljanja komunalne djelatnosti, parkiranja na javnim površinama na područjima grada Zagreba. Mi smo na 23. sjednici planirali već za Zrinjevac, vodoopskrbu i odvodnju, a sad se pod sljedećim točkama traži, pa pod točkom 9. Za DG parking, da ste vidjeli. Znači, već se dogovorili. Imamo tu neka, mislim, to nema nikakve pitanja, jer su to holdinge i gradske tvrtke koje ima ovu korist. Tako će biti ove sljedeće točke kako slijede. Ko je za? Protiv? Suzdržani? Hvala. Točka 10. Zaključak o davanju mišljenja na prijedlog odluke o povjeravanju obavljanja komunalne djelatnosti, komunalni linijski prijevoz za putnika na području grada Zagreba. Ovo se odnosi na ZEP. Isto za, protiv, suzdržani. Hvala. Točka 11. Zaključak o davanju mišljenja za upravljanje obavljanja komunalne djelatnosti, održavanja groblja, krematorija, unutar groblja te usluge ukopa i kremiranja pokojnika u krematoriju, unutar groblja i na području grada Zagreba. Ko je za? Protiv? Suzdržani? Jedan. Hvala. Zaključak o davanju mišljenja na prijedlog odluke o davanju koncesije za pružanje javne usluge crpljenja, pražnjenja, odvoza otpadnih voda i sabirnih septičkih jama na području grada Zagreba, evidencijski broj taj. Znači, obavljena je javna nabava, javilo se 5 koncesionera, ovaj koji je bio najpovoljniji nije se pojavio, uzet je sljedeći iza njega, znači ovaj je bio 25.500, sljedeći je bio 24.200. To je ovo što se materijala moglo pročitati. Znači, provedena je javna nabava, javilo se 5, ko je za, protiv, 4 suzdržanih, 1 hvala, 4 jasno. Točka 13. Zaključak i davanje mišljenja na
Jer je ubačena jedna zaključak davanje mišljenja na prijedlog zaključka o sklapanju nagodbe u obliku javno-bilježničkog akta, gdje smo komentirali radi se o zemlji koja je kupio grad za ulicu Renata i Ratko, to vjerojatno znaju, radi se u ulici Karla Metikoša. Novčani izraz, dogovorili se. Ko je za? Moramo to potvrditi. Protiv suzdržani. Hvala. Evo, iscrpili smo ove točke. Ja vas samo želim još izvijestiti o točkom razno, da sam u periodu između ove dva sastanka imali jedan sastanak sa partnerima u Kuševcu, iza toga smo imali ministarstvu, tako se zovu partneri, gospodarstva, OPG-ovi, oni se tako nazivaju, tako je OPG-ovi, ajde budemo precizniji. I nakon toga smo na traženje građana Kamenarke imali sastanak u ministarstvu poljoprivrede u jednom nekakvom respektabilnom sastavu. Dobili smo kronologiju sastanka od njih danas, pa ću vam možemo vam podijeliti da pustimo na mail kako treba podijeliti novo. Znači, sa tog sastanka, pa čisto informativno da znate u kojoj stanju. Imali smo upite, samo da iznesem pa će odao, što sam ja da ne zaboravim. Otvorili smo prije 7-8 dana je bilo puštanje u rad škole, imao sam upite zašto se nije obavijestilo vijeće, mogu prihvatiti to i na svoj propust. Dan prije, znači oko 15 sati smo to obavijestili, sutra ujutru u 7:30 će biti polaganje kamena temeljca za školu u Središću. Zato se to ne zna izvijestiti, škola će biti gotova do 11. mjeseca, imate 450 učenika, 16 udaljenja, polivalentnu sportsku dvoranu, radite samo u jednoj smjeni, znači škola će biti po evropskim standardima. Mi smo zadnji put kad smo raspravljali o sjednici, bilo je polemike i problema da u radno vrijeme se ne skupljamo, ne sazivamo i da mogu i ne mogu izići, ali evo Suzana, znači sve što dođe na moj mail, kad je gradonačelnik u našoj četvrti, obavijestite mjesnoj odboru koje će biti i sve. Ja sam, ako se još nečega, a da sam zaboravio, da krenuli smo i skrenut ćemo ovih dana i sa radovima prije malih komunalnih aktivnosti, to je jedan dio koji ćemo na neki način ušićariti, uloviti prije nego se raspodijele novci, a da iskoristimo priliku, pa ćemo na taj način se dedati i povećati na naše što smo imali. Ići će Sarajevska ulica 800 metara, ići će Vojni prilaz, onaj dio asfaltiranja 5 cm i ići će Sajmišna cesta. To je u ovom momentu što ćemo, pa ćemo kad to zavalupa se i krene, mi ćemo kako radna grupa imati ono kako smo imali do sada. Bili smo na sastanku kod njih, malo smo se žalili da nismo zadovoljni, pa su oni nekako nam malo, evo, način biti slušati i pomoći. Jer smo tvrdili da smo najveće naselje sa puno i zelene površina, i ulica, i cesta, jer smo sad tim vrlo žurni. Imali smo Ratka, pa Lukavinu, pa Renat. Evo, ja bih pod točkom razno imao dvije stvari. S obzirom, ovo što sam malo prije napomenuo, da je Zagrebački Holding 4.12. od Ministarstva zaštite okoliša zatražio dozvolu, odnosno rješenje o objedinjenim uvjetima zaštite okoliša za kompostanu. Predlažem da donesemo zaključak da tražimo od Ministarstva zaštite okoliša da nam dostave okolišnu dozvolu za kompostanu i okolišnu dozvolu za postrojenje za reciklažu građevinskog otpada, po kojemu su ta dva objekta do sada radila, znači od otvaranja do danas. Mislim da nema nikakve zapreke da to zatražimo u pisanom obliku, da nam se dostavi da vidimo po kojim to dozvolama su ta dva objekta do sada radila. Ako se sada traži... Ajde, odmah odgovorim pa da idemo dalje. Znači, dobro. Kreće vrlo skoro javni uvid u
u ovu priču gdje ćemo svi i kao pojedinci, i kao mjesni odbori, i kao vijeće moći iskomunicirati i staviti svoju primjeru. Znači, bit će ovdje u općini mjesec dana do 4 sata, poslije 4 sata će biti u vijeću mjesnog odbora u Jakuševcu, a cijelo to vrijeme će biti i na... To mi je poznato, ali mene zanima po kojim dozvolama su ta dva objekta radila proteklih 10-12 godina. I ja predlažem da taj zaključak stavimo na glasanje. Zbog čega ne bi dobili od ministarstva na uvid dokumente ako oni postoje? Znači, bili smo na onom tematskoj sjednici gdje nam je objasnila kako su i na koji način došle i dale dozvole. Ja bih volio crno na bijelo, sve drugo je rekla, kazala. Što ti je rekao, znači slobodno kao vijećnik, kao građanin, kao... Dobro, a druga stvar... Postaviti pitanje kao za sva druga moja. Druga stvar, evo dobili smo na mail, znači da će se, ovo što ste sad rekli, da će se javno izlaganje održati 19. ožujka na Meštrovićevom trgu. Mene zanima ko je odredio da se javno izlaganje održi na Meštrovićevom trgu. To je služba poslala, vidio sam. Međutim, ja sam razgovarao sa odgovornim ljudima iz ministarstva još prije 2-3 tjedna, pa je bilo rečeno kad je ministarstvo poslalo upit gradu Zagrebu za organizaciju javnog izlaganja, da je iz grada Zagreba došao odgovor da grad Zagreb ne raspolaže kapacitetima za organizaciju istog. A da je interes ministarstva da se to javno izlaganje održi tamo gdje postoji interes građana. Sada, ta ista kompostana se nalazi od najbliže kuće u Jakuševcu svojih 300-400 metara. S druge strane, tematsku sjednicu smo imali u Zapruđu jer je bila tematska sjednica Vijeća gradske četvrti. Ovo je javno izlaganje, ovo nije tematska sjednica, to je prva stvar. A druga stvar, da li je interes stanovnika Zapruđa jednak interes mene ili mojih sumještana, to niko ne može. Znači ovo što će se ona održati na Meštrovićevom trgu, mogla se komotno održati na Črnomercu i u Dubravi. Prema tome, prije nekoliko godina, kada je bila javna rasprava za rješenje o objedinjenim uvjetima zaštite okoliša za odlagalište, onda se ta javna rasprava održala u mjesnoj samoupravi Jakuševec, koja je k tome od prostora u Zapruđu barem dvostruko veća. I ne vidim nikakvog razloga da mi kao vijeće ne zatražimo da se to javno izlaganje u ovom terminu kad je već određeno održi u Jakuševcu. I predložim da o tome glasamo. Ovako, znači evo Suzana će bolje objasniti jer ona je zaprimila obavijest, znači nas doslovno niko. Nije tražio ni pitao, dobili smo obavijest. Dobili smo obavijest, komunicirao naš ured sa ministarstvom. I predložili su... komunikacija ide preko gradskog ureda za gospodarstvo. Mi smo dobili informaciju, čak još nismo, ja bih trebao organizirati javni uvid ovdje u zgradi, ali nemam još informacije koliko to uopće prostora okupira, koji dio rezerviramo, ako čini već. To je opet način da se zadovolji forma, a rezultat nula. Da, javni uvid, ali javno izlaganje nije isto jer će se održati u Zapruđu ili u Jakuševcu. Jer kompostana se ne nalazi na Bundeku, nego meni pod nosom. Možemo mi, ako se slažete da pače, da uputimo prijedlog prema gradu. Zašto ne? Evo, ja predlažem da glasamo. Ne te možete svi smo jedni na ovaj radsko prijedlog da se izmjesti u Jakuševac jer imamo sve uvjete u Jakuševac. Da. Veći je prostor, a i bit će više zainteresirani. Renata Pamireva. Nisam se ja odmah javila, znači se Ratko javio. Onda je zadnji se ti. Dobro. Ovako, kad ja sam poslao mail da tražimo da se postavi autobusna stanica Zeta kod Supernove. Tamo ima besplatni autobus, ali on više ne vozi radnim danom, nego samo vikendom. Autobusne stanice nema, nego prva je... Dobro, i drugo, u ovoj našoj gradskoj četvrti ima dosta stambenih objekata koji
s kojima su se dozvole do 90. zagubile. Jer su se, uglavnom se to onako olako arhiviralo u ono vrijeme, jel, pa kad je došla nova Hrvatska, onda se nisu uspjeli naći neki dokumenti, pa bih molio da se nekako utječe na grad Zagreb da one zgrade kojima se ne mogu naći građani ili upravne dozvole, da se nekako što prije omogući ishođenje od grada Zagreba, barem dopisa u kojem oni potvrđuju da su izdali. Zapisano. Što se tiče autobusne linije, mjesni odbor Bugin je već zatražio i mi smo uproslijedili. Znači, nekako paralelno sa tvojim prijedlogom, možda malo i prije. Renata, Mirela, Igor, Kazor. Ja sam kratko da se slažem s Ratom, znači da također ovo javno izlaganje treba biti u Jakuševstvu, da naši mještani su prvi koji o tome ćemo trebali znati. Drugo, tako ne slažem se sa prijedlogom za Sarajevsko, za Vajdin Vjerak i tako, znači, ali mi stalno govorimo o toj nesretnoj kamenarci. Znači, želim postaviti pitanje, odnosno da se proslijedi dopis u imovinsko-pravne odnose, zašto se naši ljudi koji trebaju riješiti imovinsko-pravne odnose zajedno sa gradom i ne otkupite taj dio puta, da se konačno ta kamenarka riješi i da nam se napravi nogostup, odnosno da naši građani mame sa djecom budu sigurne prelaskom puta u dječji vrtić, a vidim da se po tom pitanju ništa nije napravilo. Znači, da se pošalje dopis u imovinsko-pravne odnose, što je sa tim našim prijedlogom, odnosno prijedlogom mjesnog odbora i mene kao liječnika. Ja ću te govoriti, ako se slušamo u početku, znači mi smo ove 3 akcije koje su negdje oko 3 miliona, možda malo i više, ne 3, preko 6 miliona sa PDV-om, dobit ćemo točno kad budu gotove, smo radili jer imamo gotovo papir. Znači ništa nije trebalo nikakve dozvole, moglo se odmah krenuti. Kamenarku smo ponovo stavili naš sama u prioritete, u kapitalne investicije i ponovo pisat ćemo opet požurnicu da molimo odgovor u kojoj to fazi je stanje u naselju Jakuševac, Kamenarka, ne znam što znamo. Ali ljudi još nisu pozvani, nisi na razgovor, na obavijesni razgovor da se vidi. Znači, ono što mi možemo je, evo ponovo, kako se sama rekla, uputiti dopis njima i čekati. Na koga smo koje sad nam je bila? Dora, pa Mirela? Znači ovako, ja bi se složila sa Ratkom glede da mi donesemo zaključak vezano za dozvole. Zašto? Zato što sam ja, i imam to napismeno, tražila i kao vijećnica i kao građanka dozvole od nadležnih institucija i za kompostanu i za drobilicu. Stoga mislim da bi mi trebali to zatražiti kao vijeće. Kao građanka nisam dobila. To je jedna stvar, niti kao vijećnica nisam dobila. U redu, onda, pa znači da možemo donijeti zaključak. Ili to zanima samo Ratka i mene, ne razumijem. Zanima uputite dopis i dobit ćete odgovor. Pa uputila sam dopis. Ništa. Šutnja. To je jedna stvar. Druga stvar, ovdje vidim da piše jedna neistina. Ne znam što ću s tim. Inspekcija zaštite okoliša bila na području naselja Jakuševec u predmetnim nadzorima, ali nije utvrdila nepravilnosti obzirom na svoju nadležnost. To nije točno. Meni su poslali dopis, tražim sada, ali mogu vam svima poslati na mail, gdje gospođa inspektorica koja je bila na terenu kaže da nije osjetila smrad sa odlagališta, oliti smetlišta, ali je osjetila smrad svinja. Ja ću vam, kad ga nađem, poslati svinja. Ako nađu ga i pošalji, ja ne znam to što... Znači, ovo nije istina. A ja ne znam to za tebe, jer znaš nešto drugo, ja to drugo ne znam. Ja znam, jer bio sam prisutan na tom sastanku i to što tu piše je rečeno. Ok, dobro, ja ću... Ha, očito da govori neistinu. Ja to ne znam. Znači da netko iz inspekcije ministarstva laže. Šta Ratko došao? Ako se slaži. Doran Igor i Ratko došao. Ja bih samo ovdje spomenuo jednu vrlo hvale vrijednu akciju. To je da je krenuo u izradu, apliciranja programa izgradnje, odnosno obnove liftova.
radi se investiciji nekako 450 milijuna kuna, pa možda evo fondovima. Sve će biti financirano iznosu do 85%. I možda ne bi loše bilo mi da odavde krenemo, s obzirom da opet imamo neke kontakte sa vijećem mjesnih odbora koji mogu sa predstavnicima stanara, evo su informacije malo pustiti malo dole i daju svoje predstavke. Prije nego dam Igoru riječ, ja ću zaboraviti da sam propust. Kolegica Maja sa svojom kolegicom, vidjeli ste, su pokrenuli jednu vrlo zanimljivu aplikaciju koja je evo u kratkom roku saživila, koju treba naravno još dorađivati i usavršavati, ali je dala odlične rezultate, pa Maja, ukratko, ako imaš ti još šta dodati, slobodno nam. Pa evo ga, današnjim danom 21 aplikacija je iskinuta 2,5 puta, što je više nego dobro. Sa stručne strane, znači kako se razumije u programiranje i u digitalni marketing, sviđa su pohvale struke za način na koji je aplikacija izrađena. Ono na čemu mi sada radimo, znači kada smo to napravili, važan je njezin sadržaj i njezino održavanje. Evo, ja bih posebno istaknula da je za to najviše zaslužna Monika Damjanović, to je djevojka iz Dugava. Ona je samouka programerka, absolventica ekonomije, koja je zapravo meni puno pomogla jer znate da sam ja prošle godine najavila da ćemo raditi na jednoj aplikaciji. Mi smo tada bile na natjecanju s jednom drugom aplikacijom i po uzoru na tu aplikaciju smo stvorile aplikaciju za Novi Zagreb. Znači mi se želimo baviti ne politikom nego informacijama. Mi smo, Novi Zagreb je puno više nego politika. Želimo istaknuti sve važne događaje koji se događaju, sadržaje, zapravo sve što motivira, ne samo naše stanovnike. Evo, ono što mogu najaviti, planiramo napraviti da to bude i turistička karta, radimo na tome da prevedemo i na strane jezike, da aplikacija može biti jednostavno multifunkcionalna. Međutim, evo, postoji i veliki interes korisnika. Naša statistika pokazuje da oko 200 korisnika redovito dnevno pregledava aplikaciju. Ima formular gdje se oni nama obraćaju, tako da dnevno po nekoliko pitanja dolaze vezano za rad gradske četvrti. Ja vodim evidenciju tih pitanja, pa ja, evo, pošto sam sada sama u tome, kad dobijem neko pitanje, proslijedim ili mjesnom odboru ili vijeću da se ne bi nešto da ne bi nešto krivo, dala nekakvu krivu informaciju i da sada su uglavnom dolazila pitanja za Sarajevsku cestu, za promjenu kanta i tako. Evo, to je onaj dio jer je zapravo nemoguće imati jednu takvu aplikaciju, a da ne očekujemo da se ljudi pitati nešto vezano za rad četvrti. Želim napomenuti da glavni sadržaj i tema aplikacija nije rad vijeća, ali je dio toga jer je nemoguće da mi odvojiti jedno od drugog. I nema informacija i neće biti, i samo se neće nikada spomenuti neka određena stranka, a znači mi idemo kratko i sadržajno. Škola je se počela izgraditi, škola će se izgraditi. Nećemo ulaziti u ništa što su neki mislili da će biti. A u kojoj stranci Monika? Komentirali negativno. I tako. Znači ovo je, znači ja ću vam reći, firma koja bi to radila, aplikaciju koju je Monika potpuno besplatno napravila, znači nezaposlena djevojka, absolventica ekonomija, neka firma bi između 50 do 100.000 kuna uzela i naplatila takvu aplikaciju. Tako da ja mislim da trebamo biti ponosni, ona je studentica iz Dugava, i mislim da, evo, željela je nešto učiniti za svoju lokalnu zajednicu u kojoj živi. Ja ju pošlim da prijavi aplikaciju za Reštinovu nagradu, što je ona danas učinila na ekonomskom fakultetu u Zagrebu. I nadam se nismo u problemu i smo sve naravno radile svojih sredstava.
besplatno. Kako se zove? Ja se nadam, evo mi smo u potrazi za sponzorima, možda ćemo se i prijaviti ako bude, reći ću si gdje ju možete skinuti, jer ona je napravila jedan troškovnik, on se može i dobiti na uvid, koliko bi nama, njoj zapravo, ne meni, ona je voditelj projekta, trebalo za osnovno godišnje održavanje stranice. Mi sada možete skinuti preko Facebook stranice, jer nismo imali sredstva da stavimo našu Google Play. Recimo, to je jedno od održavanja. Aplikacija se može naći i skinuti na Facebook stranici, mobilna aplikacija GČ Novi Zagreb. A kada bi mi recimo imali sredstva da ju stavimo na Google Play, mi vjerujemo da bi se broj skidanja aplikacije, da, znači mi sada radimo, završavamo taj troškovnik da on može biti dostupan. Hvala Maju, hvala moje ime četvrti, akcija je svakako i hvale vrijedna i na trudu i ćemo se pomoći kad god možemo i gdje god možemo. Prije nego dan riječ Igoru, nisam zaboravio, mi smo imali tribinu branitelji mirovinska reforma, izvanredno posjećenu, izvanredno iskomuniciranu, vrlo profesionalno odrađenu. Igor će vjerojatno nešto reći više o tome. Igor, ja ti zahvaljujem u ime naših vijeća i tebi kao predsjednik odbora koji vodiš, to je već, ako se ne vas sreća, akcija četvrta stvari, da, koja je svaki bila i takako posjećena i uspješna i na svakoj se nešto novo naučilo, ja sam svake izišao sa nekim novim saznanjem. Hvala. Sam nisam htio oko toga, htio sam nešto drugo se nadovezati oko ovaj kompostana, sin kompostana, tam, Jakuševac, ovo ono. Je li ima uopće Zagreb doktrinu, odnosno strateški cilj rješavanja tog problema smeća? Ako pogodim Rurin, nigdje ne mogu naći. Tematskoj u gore u Kapsulu. A to su sve neka nagale, to je Maspalioni, totalni pastel, evo tu je zeleni Teodor, pa to je, mislim, koliko je otišlo, ja malo da uguglati ljudi, koliko je otišlo sa gaz plazmom i sa osnovnim stvarima napred ide Jugoistočna Azija i svi to prihvaćaju, mi, mislim, ono što mi možemo preko naših vijećnika, koliko je moguće kroz skupštinu, oni su ti koji odlučuju, koji donose odluke, koji imaju sredstva, imaju vjerojatno planove i aktivnosti. Ono što smo rekli da će do 2025. bi trebalo biti zbrinjavanje otpada u resniku završeno. Još gore. Mi možemo poučeni iskustvo nasmijati se. Ja prvi i svi. Ali idemo vidjeti šta drugo možemo. Evo još jednu rečenicu. Grad Zagreb je prije nekoliko dana ili prije 2-3 dana započeo sa podjelom kanti za biootpad. Pilot projekti Čučer je Brezovica i ne znam koje treće naselje, a ostatak slijedi vjerojatno uskoro. Grad Zagreb nema riješeno pitanje gdje će se zbrinjavati taj biootpad, pa će se privremeno, tako su i sami izjavili, privremeno će se zbrinjavati u kompostani Markuševcu i u kompostani u Jakuševcu. U sav smrad koji mi trpimo tamo već znači tolike godine, sada se još, znači do sada se granje tamo i lišće zbrinjavalo i mljelo i proizvodio kompost. Sada kad tamo bude počeo dolaziti pravi biootpad, ja se bojim da ćemo se mi morati seliti. I ja ne znam dokle ide bezobrazluk od strane grada Zagreba da se istražuje do koliko mi možemo izdržati, a da ne pocrkamo od smrada. Jer ja na svom dvorištu, nažalost, više ne mogu biti i to je svakodnevno. Ne smrdi čitav dan, ali znači u intervalima kad puhne vjetar u smjeru naselja, ja na svom dvorištu ne mogu boraviti. I ja ću morati tražiti ta nesretna inspekcija što je Mirela spomenula. Kad sam bio u 9. mjesecu na sjednici saborskog odbora, inspektorica je na direktno pitanje, šefica inspekcije, rekla da je zadnji puta bila lani u travnju u inspekciji odlagališta. Inspekcija očito ne radi svoj posao, smrad je konstanta, a mjerenja ispadaju da mi imamo zrak skoro ko na Sljemenu. I ja postavljam pitanje, ako su naša temeljna ustavna prava pogažena,
a institucije nas ne štite, onda nam jedino preostaje da se štitimo sami. Ali ukoliko kad sad krene dovoz od idućeg ponedjeljka, znači vi rekli su da će to ponedjeljkom voziti, ako se bude smrad intenzivirao, ja se bojim da će jedno rješenje biti radikalno rješenje, dok odgovorima ne dođe i u državi i u gradu da to više tako ne može. A koje? Radikalno? Šta? Radikalna rješenja. Bude smeća na tom trgu. Puška. Kad su ustavna prava pogažena, onda su kontra mjere sve moguće. Ajde, to Bernardić, odmah, znači, on će ja na svom dvorištu ne mogu biti. On to rekao. Onda pristali na komisiju, a ne da organiziramo protiv. Može još par rečenica. Možete vratiti na ovu aplikaciju koju je kolegica spominjala, imamo isto tako jedan korisnika svega hvala živim aplikaciju. Možda ne bi loše bilo isto čisto informacije o realizaciji obvezne informacije da gospodična Samjanović izradila aplikaciju koja je trebala potpisana aplikacija na to fakultetu. I ja bih zamolio, ako postoji ikakva mogućnost, ako postoji dobra više mogućnosti, da se nađe neki novi kooperandi, da se s tim urada na samom kolegici i koji ima mlade Vesel Samjanović pomogne, barem simbolično izvrši aplikaciju. Kako da ne budu to garanda, više novce, ne? Da li novac ili... Neka se obrati. Ja vam se zahvaljujem, ako nema drugih pitanja,